Zauzmite udobni položaj, zatvorite oči i pokušajte se opustiti. Duboko udahnite, izdahnite. Još jednom duboko udahnite, izdahnite. I još jednom duboki udah i izdah. I nastavite disati normalno. I obratite pažnju na svoju glavu. Osjetite površinu lica, tjemena, stražnje strane glave i bočnih strana i osjetite kako se opušta. Kako se opuštaju mišići i kako sve što vam ne treba, sav stres, napetost, bilo što vam smeta, izlazi kao da isparava i nestaje. Osjećate opuštanje i ta opuštenost prelazi na vaš vrat. Opuštaju se svi mišići vrata, koliko je moguće se relaksiraju i ta opuštenost se spušta dalje na ramena, na zglobove ramena, na vaše ruke, sve do šaka i prstiju. I osjetite opuštenost ruku, ramena, vrata i glave. I osjetite sada kako ta opuštenost se spušta niz vaša leđa, kroz kralježnicu sve dolje do zdjelice, preko lopatica i oko lopatica ispod. Puštaju se svi mišići. Ako postoji kakva bol ili napetost, osjetite kako se smanjuje i odlazi, nestaje. I opušteno se spušta niz leđa dalje, sve dole do zdjelice. Opušta se i bočni dio vašeg trupa, od pazuha pa sve do kukova. I prednji dio, prsa i grudi, trbuh, trbušni mišići, sve dolje do prepona. Opušta se i cijela vaša zdjelica i mišići na kojima sjedite i svi organi unutrašnji. I osjetite kako se cijeli trup sada povezuje sa ramenima, rukama, vratom i glavom. I ta duboka opuštenost se spušta niz noge, preko koljena, sve do stopala. I osjetite kako vam se opuštaju noge, u potpunosti svi mišići, svo tkivo. I sad je cijelo vaše tijelo duboko opušteno, koliko je moguće. I obratite pažnju na vrh glave, na krunsku čakru na vrhu glave. I pozovite da kroz tu čakru u vas uđe nebeska energija. To je yang energija, muška energija.
koje će vas osnažiti energetski i podržati na svim razinama. Osjetite kako poput vodopada ulazi u vaše tijelo i oplahuje sve organe i svaku stanicu i vašu auru. Preko glave se spušta u vrat, ramena, ruke, izlazi kroz dlanove van. Osjetite to. I kroz trup i kralježnicu se spušta kroz sve organe, sve do zdjelice. I dalje u noge. Do stopala i izlazi kroz stopala van. I teče kroz vas kao sjajni svjetlosni slap koji vas čisti od sve negativnosti, od svih uvjerenja koja vam više ne služe za vas, od napetosti, od stresa. Pustite da to slobodno teče, koliko god vam možda bilo i čudno bez toga kad to jednom ode. I dok ta energija teče, obratite pažnju na svoja stopala i osjetite kako su povezana sa zemljom. Možete vizualizirati korijenje koje raste iz stopala i duboko ulazi u zemlju i širi se na sve strane koliko god možete zamisliti. Ono je moćno i hrani vas i podržava kroz energiju zemlje koja kroz to korijenje se diže i ulazi u vas. Energija zemlje je majčinska energija, ženska energija. To je hraniteljica i skrbnica. Ona koja vam pomaže osjetiti svoje tijelo i sve materijalno u svom životu. Koja vam daje komfor, utjehu i pomaže u ostvarivanju želja. Osjetite kako se ta gusta, topla energija diže kroz stopala preko nogu. U zdjelicu. Ispunjava cijeli trup. Ramena kroz ruke i dlanove izlazi van. Osjetite to. I kroz vrat i glavu izlazi van kroz kronsku čakru. I teče, prolazi kroz vas kao neki vodoskok. Osnažuje vas, njeguje, hrani, štiti, daje vam utjehu, ohrabrenje i pomaže u svim materijalnim i fizičkim aspektima života. I uživajte u toj senzaciji. I sada osvijestite opet položaj svog tijela i oba toka energije, i nebeski i zemaljski, muški i ženski, yang i yin. I osjetite kako se oni stapaju u jednu energiju koja u vama pulsira i širi se od vas prema van. Obratite pažnju na područje prsa ili srca
i postanite svjesni da je tu središte vašeg bića, vaš mir, vaša duša ili biće. I sva kreativna energija ovog svemira se kroz to središte može manifestirati, izraziti. Što god poželite, što god se usudite poželjeti. Uživajte malo u toj senzaciji. I sada pokušajte svojim unutrašnjim očima vidjeti kako se u prostoriji u kojoj se nalazite otvara jedan svjetlosni portal. Kao svjetleća opna, otvara se pred vama, blješti i vi u toj sjajnoj svjetlosti možete nazriti da iza toga se prostire neki prolaz i kao neke stepenice koje se penju gore negdje visoko. Ne vidite gdje, samo vidite stepenice. I zamislite kako ustajete i prolazite kroz taj portal. Prođete na drugu stranu i nađete se u prekrasnom krajoliku koji blješti sa prekrasnim bojama. Je sve kao da vibrira i leluja, pomalo nestvarno. Kao da je fluidno i kao da nema čvrstu formu, ali opet zamjećujete oblike. I krećete prema tim stepenicama i počinete se penjati njima. Odlazite u velike visine. I ne brojite koliko je to mnogo stepenica, ali vi prolazite s lakoćom. I nađete se gore na vrhu kao u nekom trgu. Velikom trgu i ugledate na kraju tog trga jednu veliku zgradu. Prekrasnu, ogromnu zgradu. I prepoznajete da se radi o svemirskoj univerzalnoj banci. Krenete prema njoj, dolazite do velikih vrata, otvarate ih i ulazite unutra. U veliku dvoranu sa mnogo šaltera. Čuje se ugodna muzika, lijepa je atmosfera. Ne osjeća se nikakav stres. I prilazite jednom šalteru za koji znate da je namijenjen za vas. I s druge strane šaltera nalazi se jedno svjetlosno biće. Vi ga pozdravljate i kažete mu da ste došli po svoj ček, da želite unovčiti ček na iznos koji vam je potreban. Daću vam malo vremena da popričate sa tim svemirskim službenikom banke i da mu izrazite svoju želju, svoj zahtjev i iznos koji vam je potreban za ostvarenje vašeg cilja.
I taj svjetlosni službenik se osmijehuje, uzima jedan blok i ispisuje na njemu nešto i pruža vam taj papirić, tiket, to je vaš ček i kaže vam s osmijehom: evo, ovo je vaš ček sa iznosom koji ste tražili, isplata uskoro slijedi. I vi uzimate taj ček, svoje ruke, stavljate ga na svoje srce i ono kao da postaje dio vas. Spremili ste ga u sebe i u svoj sustav. Pozdravljate službenika, izlazite van sretni i oduševljeni. Prolazite kroz velika vrata, izlazite na trg ispred zgrade. Uživate u prizoru, promatrate. I imate vjeru znajući da će se ovaj ček uskoro unovčiti u pravi trenutak i omogućiti vam ostvarenje vaše želje. Nemate pojma kako, na koji način, ali nije ni bitno, jer ovdje druge sile rade posao. Vaše je bilo samo da dođete preuzeti taj ček, da izrazite zahtjev, da ga primite i sa njim se vratite u ovaj svijet. Ponovno dolazite do stepenica po kojima ste se uspeli i spuštate se dolje. Uživate u krajoliku, ispunjava vas osjećaj blagostanja i ljubavi, uzvišenosti i svjesnosti da je sve u redu, da ste sigurni, da ste zbrinuti i da imate podršku cijelog univerzuma. Spuštate se do dna stepenica i ponovno gledate svjetleći portal s druge strane. Uputite se prema njemu, prođete kroz njega, nađete se ponovno u svojoj sobi i vratite se na mjesto gdje ste ležali. Sada bogatiji za ček koji ste dobili, znajući da će on uskoro postati vaša realnost. Obratite pažnju na svoje tijelo i na svoje energetsko tijelo. Osjetite energiju oko sebe. Osjetite povezanost sa sobom na području srca, srčane čakre. I osjetite kako ste sada bogatiji. Iako to još nevidljivo, ali vi ste bogatiji sa saznanjem da će se to vrlo brzo manifestirati na najbolji mogući način za vas. I više nego što sada možete zamisliti. Svjesni ste da će energija raditi da vas potakne u tom pravcu. Ako je potrebno pripremiti teren, da ga pripremite, da poduzmete odgovarajuće korake, ali sve nježno, blago i na ugodan način. Neće se tražiti ništa naporno, neće biti nikakvih šokova, iznenađenja, niti bacanja u vatru
nego jednostavno će se sve odviti na vrlo ugodan i prirodan način. Na vama je samo da to prepoznate i slijedite te impulse. Zapamtite ovu spoznaju, neka postane dio vas.